U organizaciji Svjetskog fonda za prirodu WWF Adria u Bosni i Hercegovini, Udruženja građana Fojničani Magla i Koalicije za zaštitu prirode Zeničko-Dobojskog kantona uz podršku Centra za promociju civilnog društva i Kraljevine Švedske, 21. jula u Maglaju održana je konferencija Zaštićena, odnosno nezaštićena područja prirode Bosne i Hercegovine. Konferencija je okupila različite inicijative za zaštitu prirode u Bosni i Hercegovini koje imaju zajednički cilj povećanje broja i površine zaštićene područja, kao i unapređenja upravljanja istima. Mi smo ušli u priču tu oko Azrana, znači u novembru 2021. kad smo saznali za geološka istraživanja za koja niko nije bio ni obaviješten, tako se i krenulo u tu priču. Tako da kažem, mi smo mladi u tome, u začetku još uvijek, uspjeli smo sa kolegama iz ekološkog udruženja Studenac iz Petrova, tako da su trenutno geološka istraživanja obustavljena, nadamo se da ih neće ni nastaviti. Mi smo okrenuli se u pravcu da Ozren se proglasi zaštićenim područjem, svakako da širimo naš front i na društvenim mrežama, sve to u začetku, tako da pokušavamo da što više doprijemo i do građana u apsolutno cijeloj Bosni i Hercegovini. Mi zadnjih godinu dana radimo sa Ekohubom Magla i Ekohub Zenica kao dio organizacije koje su kod nas u programu izgradnje kapaciteta organizacije i kroz tu saradnju se između ostalog izrodila pre svega i ta koalicija za zaštitu prirode u Zeničko-Dobojskom kantonu, a s obzirom na to da dosta tih područja graniči sa sličnim inicijativama u Republici Srpskoj, znači danas to lagano širimo i uključujemo dodatne organizacije s obzirom da vidimo da ima jaka volja i želja pre svega iz civilnog sektora da se što više tih područja zaštiti u oba entiteta. Mi na području opštine Teslić imamo negdje oko 12 lokacija koje su prostornim planom predviđene za zaštitu. Do sada je samo jedna lokacija zaštita, to je Rastuška pećina i tu smo uvidjeli da postoji problem upravljanja, znači zaštićenim područjima. Doduše, mi smo negdje u 2019. godine podnijeli inicijativu za još jedno zaštićeno područje, to je Jezeračka rijeka. Uradili smo elaborat, predali smo resorno ministarstvo, to je zavod na izradu studije i čekamo da se to zaštiti. Pored aktivista koji se bavi zaštitom prirode na području Zeničko-Dobojskog kantona, planine Ozren i općine Teslić, na konferenciji su sudjelovali predstavnici općine Maglaj, komunalnog javnog društva Maglaj, OSC misije u Bosni i Hercegovini i projekta USAID Turizam. Tako da smo u proteklom periodu bili u mogućnosti da podržimo nevladno udruženje Fojničani na prostoru Bradića i Fojnice smo finansijski podržali izgradnju mountain bike staze koja će povezivati općine Magla i Žepša te predstavljati jednu svojevrsnu turističku destinaciju na prostorima koji su u proteklom ratu bili linija fronta, a sada evo spajaju građane Magleja i Žepča. Također smo podržali i deminiranje pećine Megare koja se nalazi na samoj međuentitetskoj liniji između općina Maglaj i Doboj. Nakon angažovanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine i deminiranja iste pećine, izvršili smo određena ulaganja glede istraživanja izgradnje infrastrukture i same pećine u cilju korištenja iste u turističke svrhe. Tako da već imamo povećan broj dolazaka entuzijasta, građana, turista iz Doboja, iz Magla i Žepča, što nam je bio cilj upravo spajanja građana ove tri općine koje znamo i imali su burnu historiju u proteklom periodu. Općina Maglaj se drži jedne teze u kojoj govori da svaki čovjek u utrci sa prirodom uvijek gubi, a u druženju sa prirodom uvijek dobija. I ako uči od prirode može da nauči mnogo o životu, pa čak i da spasi svoj život. Krećući sa tom tezom, mi ćemo kao općina Maglaj uvijek podržavati sve projekte koji su vezani za prirodu, za prirodno okruženje i njihovo očuvanje za buduće generacije, a to najbolje govori samo činjenica da Maglaj u stvari kažu da je to u stvari jedan grad u parku. Mi kroz ovakve projekte ne samo da pomažemo rad organizacija, nego na neki način i omogućavamo da se mladi ljudi nauče, da čuvaju svoju prirodu i da sa prirodom mogu da ostvari puno toga. I nadam se da svi oni koji kasnije dođu da će se uključiti aktivno i uključivaće se u zaštitu prirode, da tako kažem.
Bilo kakvu priču o zaštićenim područjima u Bosni i Hercegovini ne možemo započeti bez osvrta na statističke podatke koji su zaista poražavajući. Uprkos velikom bogatstvu biološke i pejzažne raznolikosti, tek manje od 4% teritorija naše zemlje je zaštićeno. U Zeničko-Dobojskom kantonu radi se o svega 1,5%, a to je spomenik prirode Tajan. Definitivno su potrebne promjene na ovom polju. Potrebno je da se ozbiljimo, ja bih tako rekao. Dakle, da svi shvatimo da je priroda ono ne samo što nas okružuje, nego ono što, od čega mi ovisimo. Prirodu ne treba promatrati kao resurs, nego kao bogatstvo. Trebamo je zaštititi i na održiv način njome upravljati i ona može biti šansa za razvoj cijele Bosne i Hercegovine. Mi se volimo hvaliti kako imamo prelijepa prirodna područja, međutim jako malo ljudi zna da je samo to, dakle, 3% zaštićeno. Po preporuci Evropske unije, Bosna i Hercegovina se obavezala da će do 2020. godine zaštititi 17% svog teritorija. Jasno nam je koliko smo daleko od postizanja toga. Stoga jedan od ciljeva konferencije bio da se uputi apel donosiocima odluka u Bosni i Hercegovini da izvrše ono na što su se obavezali. Nažalost, priroda Bosne i Hercegovine ne samo da nije zaštićena, nego je i dodatno izložena destruktivnom djelovanju i negativnom uticaju čovjeka, čime se direktno ugrožavaju izvorišta vode, biljna i životinjska staništa, flora, fauna, prirodno i kulturno nasljeđe. Sekretar udruženja Fojničani ističe da se hitno mora promijeniti dosadašnja praksa zasnivanja turizma na prirodi koja nije zaštićena, jer se ona time samo dodatno devastira. Mi imamo načelnu podršku u Zeničko-Dobojskom kantonu. Međutim, već 6 mjeseci čekamo na formiranje radne grupe koja još uvijek, dakle, nije formirana, treba samo imenovati, iako se znaju članovi radne grupe, treba samo vlada imenovati te članove i da radna grupa krene sa pripremom dokumentacije za proglašenje zaštićenih područja. U Zeničko-Dobojskom kantonu trenutno radimo na zaštiti 5, odnosno 7 područja. Radi se o područjima Matinski Vis, općini Žepče, Mokra Megare, općini Maglaj, Orlja, Olovo, Tvrtkovac, Zenica, Bareš, Zvijezda, i imamo Bistrik i Trstioncu u Kaknju. Dakle, to su ta neka područja na kojima mi vršimo istraživanja uz pomoć naših partnerima i donatorima kojima se ovom prilikom zahvaljujem, jer bez te podrške mi ovo ne bi mogli ni realizirati sve što smo do sada uspjeli. A mi smo tokom proteklih godina dana i više napravili ogroman iskorak u smislu istraživanja ovih područja. I ova područja, dakle, su na neki način već naučno valorizirana i ona stvarno posjeduju bogatstva, posjeduju vrijednosti koje trebamo zaštititi. Na Zeničko-Dobojskom kantonu je da uspostavi tu radnu grupu, da ona pođe raditi i da pođe Zeničko-Dobojski kanton, njegova skupština, donosi zakone o zaštiti. Poznato je da Zenica dugo nije imala prostornog plana razvoja od 16. do 36. godine i mi smo u sklopu tog prostornog plana uspjeli se izboriti da u poglavlju 14 bude jedno poglavlje o zaštićenim područjima i drugim riječima ovaj park o kojem mi govorimo, on je ušao u taj strategijski dokument i dakle sad je obaveza vijeća da to implementira. Saglasnost na taj prostorni plan 2019. dao je i kanton, a općina je to usvojila 2017. Do danas dan, dakle, evo već 5. godina, apsolutno ništa nije urađeno, nikakvog napretka nemamo. U smislu unapređenja sistema upravljanja zaštićenim područjima u Zeničko-Dobojskom kantonu, aktuelna je inicijativa za osnivanje javne ustanove za upravljanje zaštićenim područjima prirode po uzoru na dobre prakse kantona Sarajevo. Saradnja sa lokalnim zajednicama na planu zaštite prirode ide teže od očekivanog. Ja želim ovom prilikom istaknuti općinu Maglaj kao lidera u zaštiti prirode u Zeničko-Dobojskom kantonu. Evo, ova konferencija zato jest danas ovdje u Maglaju. Općinsko vijeće Maglaja je jedino općinsko vijeće koje je u proteklom periodu, proteklih godinu dana, usvojilo suglasnosti koje su potrebne zakonski za zaštitu područja. Radi se konkretno, dakle, Mokroj Megari, općini Maglaj i dijelu Matinskog Visa koji pripada općini Žepče. Mi se zahvaljujemo općini Maglaj. Nadamo se da će slijediti njihov primjer i ostale lokalne zajednice. Što se tiče Vareša, tamo je općinsko vijeće dalo suglasnost još prije par godina. Međutim, tu apsolutno realizacija zaštite zvijezde nije došla, dakle, nije došlo do realizacije. Dakle, imamo nekakav zastoj i sa ovim tempom sumnjam da ćemo
uopće ispoštivati ono što su naši političari obećali. Pa mi trenutno počinjemo sa kampanjom. Znači, mlado smo udruženje, tako da tek krećemo sa tom kampanjom. Ministarstvo za prostorno uređenje je već planiralo da se dio Ozrena proglasi nacionalnim parkom do 2023. godine. Sad se mi obraćamo ministarstvu da vidimo zašto to stoji, šta se dalje dešava. Svakako odustat nećemo. A što se tiče lokalne zajednice, pa svakako da bi mnogo toga dobrog doprinijelo samoj lokalnoj zajednici. Znači, i u smislu očuvanja same prirode, sutra pokretanju novih radnih mjesta, pokretanju eventualno turizma, proizvodnje i tako dalje. Situacija je, ja bih rekla, šarolika. Zavisi pre svega od nivoa vlasti i od kantona do kantona, od općine do općine. Načelno, recimo, konkretno Republika Srpska donekle ima tu situaciju riješenu. Pre svega ima zavod koji formalno tehnički završava procedure i većina toga uglavnom i prolazi. Naravno, i u Republici Srpskoj je potrebno da inicijative dođu između ostalog od lokalnih zajednica koje treba da stoju iza toga i sad opet tu je situacija od općine do općine, jel? Neki su za, neki su protiv. U federaciji sad naravno je malo kompleksnija situacija, pre svega zato što imamo i različite nivoje nadležnosti i slično. Konkretno Zeničko-Dobojski kanton na nivou kantona imamo podršku i apsolutno je, znači, pre svega sam premijer stao iza toga, a zatim i ministar je nadležan za ovu oblast. A na općinama je sad, kao što ste čuli od kolege Davora, kako koja općina, ali dominantno postoji otpor. Zenica je četvrti grad po veličini u Bosni i Hercegovini. Nema ni jednog kvadratnog metra zaštićenog područja, a svi znamo da je Zenica jedan od najzagađenijih gradova u ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i puno šire. I to puno pokazuje o odnosu lokalne vlasti, a isto tako situacija nije skoro pa ništa bolja ni od kantonalne vlasti, iako puno lakše razgovaramo sa kantonalnim vlastima, doduše bez nekih konkretnih rezultata, ali ipak razgovaramo, dok sa općinskim vlastima to ide teže. Kod nas je to tamo dva nivoa zaštite, nivoa vlasti mogu zaštićivati, to je opština, i mogu zaštićivati Republika. Republika zaštitila nešto, to jest, rekao sam, Rastovšku pećinu, opština Teclić je još nije ništa zaštitila, vidjet ćemo kako će ti s time. Znači, nama je to bitno da se to zaštiti, to je 12, znači, izuzetno respektabilnih lokacija. Ako neko želi da se ponovi 2014. kao što se desilo u Maglaju, onda je najbolji primjer da pusti to sve, da teče samo svojim tokom. A ako ne želi i želi da grad ima čisti, uredan i da zaštiti svoje građane, najbolji primjer je da se sami borite za svoju opštinu. Ne samo kad je u pitanju nelegalno iskorištavanje šljunka u rijeci Bosni, nego bilo čemu što je nelegalno kad je priroda u pitanju. Zato je poruka, evo, gledajte kako svi gradovi koji čuvaju i očuvaju svoj grad i svoju prirodu, da i svi gradovi se okrenu na takav način, pa na kraju krajeva neka vide kako to i Magla i drugi gradovi u okruženju rade, i vjerujem da će sačuvati svoju prirodu i svoj grad i svoje stanovništvo. Granice mnogih vrijednih prirodnih područja se ne poklapaju sa entitetskim i kantonalnim granicama. Zato pitanje njihove zaštite ne smije ni na koji način biti ispolitizirano, niti politika smije kočiti zaštitu prirode. Ovo je posebno važno istaći u predizbornim godinama kakva je ova. Mi želimo ovom konferencijom pokazati da građani Bosne i Hercegovine iz oba entiteta razmišljaju isto. Dakle, mi želimo zaštićenu prirodu, želimo održiv razvoj na tim prirodnim bogatstvima, a ne korist pojedinaca. Dakle, ove inicijative koje se događaju na Ozrenu i na drugim područjima, a svjedoci smo svakodnevno od mini hidrocentrala, one donose i korist pojedincima. Ovo što mi zastupamo i ovo što mi zagovaramo, ovo je korist za cijelu zajednicu. Počevši od zaštite voda, zaštite zraka, jer pazite, zrak ne proizvodi administracija, nego stabla u šumi. A znate kako se šume devastiraju. Svjedoci smo toga svakodnevno. Dakle, to je ono što mi želimo pokazati ovom konferencijom, da smo jedinstveni i da je naš glas zajednički s obe strane entiteta, i upućujemo, dakle, i donosili smo odluka i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosni i Hercegovine, apel, snažan apel, da napokon krenemo djelovati. Mi smo ovdje danas iz razloga da proširimo našu saradnju sa kolegama, znači, iz Federacije, jer Ozren obuhvata kako područje Republike Srpske, tako i Federacije Bosne i Hercegovine, i da cijelu ovu priču dignemo na jedan veći nivo u cilju zaštite same prirode i zajedništva
da pokažemo da narod i tekako može da napravi jednu dobru i plemenitu priču. Mislim da Ozren predstavlja izuzetan turistički potencijal, a njegov potencijal je i upravo na ovom polju posljeratnog pomirenja, jer planinu Ozren dijeli 6 ili 7 općina koji su tokom rata bile na suprotnim stranama, tako da izgradnja turističkih potencijala i saradnja građana nevladinog sektora, očekujem evo i vladinog sektora, da će upravo pomoći izgradnji povjerenja komunikacije među tri naroda koje žive na rubovima planine Ozren. U sklopu konferencije upriličena je i završna svečanost projekta Eco Hub Maglaje, kojeg je realizovalo udruženje Fojničan iz Maglaja, također uz podršku Centra za promociju civilnog društva i Kraljevine Švedske. Niz ekoloških akcija u sklopu ovog projekta značajno je doprinio unapređenju životne sredine, zaštite prirode, a posebno umrežavanju ekoloških aktivista u općinama Maglaj, Ževče, Zavidovići i Usora. Rezultat tog umrežavanja upravo jesu nove inicijative za zaštitu prirode, koje će putem ovakvih događaja biti javno prezentovane svim zainteresovanim građanima u ovom dijelu Bosne i Hercegovine.